Tema ovoga videa je pretraživanje tablice po zadanom kriteriju. Uz tablice, obrasce i izvješća, upit je jedan od objekata programa Access. Zadaća upita je izdvajanje slogova, odnosno zapisa ili dijelova zapisa iz jedne ili više povezanih tablica. Upiti se mogu graditi iz tablica ili na temelju ranije izrađenih upita. Stvaranje upita započinje u kartici Stvaranje. U grupi Upiti ponuđene su dvije naredbe, to je izgradnja upita pomoću čarobnjaka za upite ili pomoću dizajna upita. Klikom na ikonu Dizajn otvara se dijaloški okvir prikaz tablice u kojoj nas Access traži da izaberemo želimo li graditi upit na temelju tablice ili više tablica, na temelju nekih ranije izrađenih upita ili koristiti i jedan i drugi objekt. Ja ću koristiti tablicu knjige, kliknut ću na Dodaj, zatvaram dijaloški okvir, proširit ću dijaloški okvir tablice knjige s popisom polja. Forma upita sastoji se iz dva dijela. Gornjega dijela u kojemu se nalaze tablice s poljima i donjega dijela gdje se gradi, oblikuje sam upit. Valja definirati polje po kojemu gradimo upit, iz koje tablice je to polje, želimo li sortirati ili ne želimo, želimo li vidjeti to polje kao u rezultatu kod izvođenja upita i ovdje određujemo kriterije na temelju kojih selektiramo samo neke zapise ili dijelove zapisa. Zadatak koji ću obraditi u ovom videu je, zanimaju nas sve knjige u knjižnici čije prezime autora započinje na zadano slovo, na primjer na slovo M. Valja odrediti polje po kojem ću graditi kriterij. Dakle, prvi uvjet postavljam na prezime, polje prezime koje se nalazi u tablici knjige. Mogu zatražiti sortiranje, na primjer uzlazno. Želim vidjeti, prikazati to polje kod izvođenja, a kriterij ću odrediti pomoću operatora. Ovo je tekstno polje i Access poznaje kategoriju tekstnog polja i nudi odgovarajuće operatore, kao što su znak jednakosti, znak veće ili jednako, manje ili jednako, različito, operator like, in, between, and ili or. Ovdje ću upotrijebiti operator like u kombinaciji s zamjenskim znakom. No, ono što je definirano, to je da prezime mora započeti slovom M, a ostali znaci nisu bitni, pa ću koristiti zamjenski znak, a to je zvjezdica koja zamjenjuje bilo kakav niz znakova bilo koje duljine. Potvrđujem taj kriterij i Access je automatski sintaktički ispravno zapisao i na početku i kraju argumenta stavio navodnike. Želimo li izvođenjem upita vidjeti neke druge podatke za tog traženog autora? Možemo ih dodati u ovu schemu klikom na polje ili jednostavno izravno kliknuti na polje u tablici, u gornjemu dijelu dizajna upita. Ja želim vidjeti ime autora, dvokliknut ću na naslov autora, na izdavača, godinu i na primjer vidjeti cijenu. Ako je dizajniranje završeno, slijedi pokretanje u kartici Design koja je otvorena. U prvoj grupi Rezultati nalazi se naredba Pokreni i uskličnik kao simbol naredbe za ranjanje za pokretanje upita. Kliknut ću i otvorio se rezultat u tabličnom prikazu. Prezimena autora koji započinju na slovo M, njihova imena, naslove knjiga,
izdavač, godina i cijena. Taj upit možemo spremiti za neke kasnije uporabe, tako da desno kliknemo na naziv upita, spremi, imenujemo upit, na primjer autori, knjiga, na slovoma. Potvrđujem se u redu i Access je u navigacijskom oknu otvorio četvrti objekt, to su upiti, i imenovao upit. Zatvaram tablični prikaz rezultata upita. Za ponovno pokretanje dovoljno je dvokliknuti na naslov upita i otvara se rezultat. No, zamislimo situaciju da želimo redizajnirati taj upit i ne zanimaju nas autori na slovo M, nego autori knjiga čije prezime počinje na slovo A. U tom slučaju ne moramo ispočetka graditi upit, nego ćemo promijeniti prikaz upita u grupi prikaz, promijeniti iz prikaza podatkovne tablice u prikaz dizajna i promijeniti kriterij da prezime autora ne započinje slovom M, nego slovom A. Izvesti upit, pokreni i dobili smo autore čije prezime započinje na zadano slovo. Zatvaram upit, spremit ću promjene dizajna i napraviti rename, promijeniti ime, desni klik na ime upita, preimenuj, umjesto slova M napisat ću slovo A. Enter, potvrditi, i promjena imena je evidentirana. Dvokliknut ću, ponovno pokrenuti, vidjeti rezultat. Ako nam upit više ne treba, možemo ga izbrisati. Desni klik na ime upita i naredbom izbriši, izbrisati.